i nezavisne države Hrvatske vrše najjače pokušaje za ovladavanje saobraćajnicom dvostranog popularnog koridora, a pripadnici ove brigade odlaze na Oraško ratište. U izuzetno teškim uslovima skoro iza pokreta suprotstavljaju se znatno moćnim neprijatelju na liniji Njenić-Vidoviće-Letnice i Vidoviće-Kopanice, te na komunikaciji Lončari-Orašje. I pored veoma loših klimatskih uslova, neprijatelj je zaustavljen, a jedina saobraćajnica prema Srbiji sačuvana. Pa ja sam došao u 16. brigadu negdje u oktobru mjesecu 1992. godine u Pečnik, tamo se tad nalazilo komandno mjesto, a iz Pečnika smo krenuli na poznate bitke u Posavinu na Orašje. Kada smo završili na Orašju, prešli smo na Brčansko ratište, potom sa Brčanskog ratišta došlo nam Dobojsko-Tesličko ratište. Koje su najteže bitke na tom ratnom putu? Pa što se mene tiče, po mojim procjenama i mojih saradnika, najteža bitka je bila upravo ona na Orašju, kada smo sa severa odbili pripremljenu ustašku ofanzivu. Protiv nas je bilo komilo sve. Kiša, sneg, blato, zima i svakako ustaške granate i sa teritorije bivše Bosne i Hercegovine, a također i sa hrvatske teritorije. Mislim da je to bila jedna od najtežih bitaka, premda je to vrlo teško odvajati jedno od druge, svaka je specifična za sebe. Kad mi je najteže bilo na frontu ovdje, kad je napala 3 brigade Hrvatske vojske iz Mostobrana, duž puta koji je išao od Županje preko Lončara i dalje za Tuzlu, duž tog puta su napale te jedinice i ja sam zamolio za pomoć generala Talića i Vidovice od nedavno u rukama HVO-a. Evo kao što vidite, Vidovice su sada naše, puno nam znače jer ovo je čisto hrvatski teritorij koji je brojao 2268 stanovnika, etnički čisto mjesto hrvatsko, četnika ovdje nije bilo Srba, a evo vidi se sada što su uradili. Pad Bosanskog Broda neke je malo demoralizirao ljude, ali evo nama je dao neku novu snagu, novi podstrek. I mi smo krenuli da ih osvojimo, da vratimo što je naše, jer ovo je naša vjekovna teritorija. Mi smo ovdje živjeli, mi ćemo ovdje živjeti i dalje, nama tuđe ne treba. Mi branimo samo svoje. Borbe su ovdje trajale otprilike 2 dana, ali je to bilo smišljeno, prava akcija, jer što da vam kažem, imali smo samo jednog mrtvog i 4 povrijeđena borca, što je uspjeh u svakom slučaju. U akciji oslobađanja sudjelovali su i muslimanske snage. Evo što nam je odnosima muslimana i Hrvata u Bosanskoj Posavini rekao zapovjednik muslimanskih snaga u 106. Oraškoj brigadi HVO-a. Odnosi između muslimana i Hrvata su ovdje odlični. Evo, baš upravo ovo pokazuje, osvobodili smo hrvatsko selo zajedničkim snagama muslimana i Hrvata.